Da, sjećam se. Evo ovako, tradicionalno se vlada slala između 1000 eura i 3000 eura na cilion. Toliko dobije svaki čovjek eura, to sada, ne, u cilion eura. 3000 još nešto dobiju, recimo dobiju 3000 eura svaki mjesec. Ja dobijem milijardu eura svaki mjesec kao vlasnik i kao radnik svoje firme i kod na drugoj strani milijardu i cilion. Ali sa YouTube-om zarađujem milijarde svaki mjesec. Malo predugačko.